Pored dove koju gospodaru upućujemo u svojoj potrebi i traženju pomoći, važno je da je naše srce oslonjeno na gospodara svjetova i da se u njega uzda. Tevakul, oslonac na Allaha Dželešanu, je ibadet srca koji ne vidimo na licu čovjeka. Ne mora se ni iskazati riječima, ali on u srcu i srce je to koje se na gospodara oslanja, a u njega se uzda, od njega očekuje, a ne od ljudi. Čovjek kada iscrpi sve mogućnosti, sve svoje veze, financije, sve ono što misli da može, tek se onda okrene Allahu Dželešanu. Međutim, to je pogrešno. Allahu subhanahu wa ta'ala trebamo se okrenuti, na njega osloniti od prvog momenta. Čak i kad činimo i radimo stvari za koje smo ubijeđeni da ih možemo sami ostvariti. Jednostavan primjer je onaj kroz koji uglavnom svi prolazimo, da nam neko od bližnjih bude u bolnici, da je bolestan i da je potreban liječenje. Ljudi često kažu, i ovu frazu možete čuti, doktori su učinili svoje, a sada je sve u Allahovim rukama. Međutim, u Allahovim rukama sve je bilo i prije nego što su doktori učinili svoje. Prije nego se taj bližnji razbolio. I na početku, kada smo mislili da je bolest jednostavna i kada su doktori operirali i radili ono što je do njih, i poslije toga uvijek je i sve u Allahovoj ruci. Zato vjernik se uvijek oslanja na Allaha Dželešanu i uvijek ga usrdno moli. Naš oslonac je primarno na gospodara, a ne na ljude. Onaj ko se tako ponaša i ko takav tevakul u svome srcu nosi, on zavrjeđuje da mu Allaha Dželešanu uvijek bude na pomoći.